Psalam 19. Nebesa kazuju slavu Božiju i dijela ruku njegovih glasi svod nebeski. Dan danu dokazuje i noć noći javlja. Nema jezika niti ima govora gdje se ne bi čuo glas njihov. Po svojoj zemlji ide kazivanje njihovo i riječi njihove na kraj vasiljene. Suncu je postavio stan na njima i ono izlazi kao ženik iz ložnice svoje, kao junak veselo teče putem. Izlazak mu je na kraj neba i hod mu do kraja njegova. I niko nije sakriven od toplote njegove. Zakon je Gospodnji svršen, krijepi dušu. Svjedočanstvo je Gospodnje vjerno, daje mudrost nevještome. Naredbe su Gospodnje pravedne, vesele srce. Zapovijest je Gospodnja svjetla, prosvjetljuje oči. Strah je Gospodnji čist, ostaje do vijeka. Sudovi su njegovi istini, pravedni svikoliki. Bolji su od zlata i dragoga kamenja, slađi od meda koji teče iz sata. I slugu tvojega oni su prosvijetlili, kojih drži ima veliku platu. Ko će znati sve svoje pogriješke? Očisti me i od tajnih. I od voljnih sačuvaj slugu svojega da ne obladaju mnome. Tada ću biti svršen i čist od velikoga prijestupa. Da su ti riječi usta mojih ugodne i pomisao srca mojega pred tobom, Gospode, krijeposti moja i izbavitelju moj.